Lijepo se prisjetiti početaka, pa ću se tako i ja vrlo rado prisjetiti svog. Naime, prvi susret s mikrofonom i to onim radijskim bio je davne 1997. godine. Onog trenutka kada sam sjela pred taj mikrofon, jednostavno sam osjetila to je to. Nakon toga, dakle nakon radijske karijere, uslijedio je jedan logičan slijed. Dakle, uslijedila je televizijska karijera kada smo, evo, s Radio Slavonije samo preselili stvari i 1. srpnja 2004. godine otišli u drugu redakciju, dakle nekoliko koraka dalje, i smjestili se u redakciji Slavonsko-brodske televizije gdje se i dan danas nalazi. Prisjetiti se televizijskih početaka odlučila sam u društvu ove dvije lijepe kraljice. Obično ljudima nelagodno kada ih okruže kamere, ali nama koji radimo na televiziji to je zasigurno jedno prirodno okruženje. Tako je i meni ovo ugodno društvo. I kada bi se, evo, sada trebala prisjetiti tih početaka, uvijek mi se u sjećanje vrati moj prvi teren, baš 1. srpnja 2004. godine. Tada je naš urednik bio Denis Čugura i poslao me na teren, došao mi i rekao: imaš teren, juri, hvataj kamermana i idete na polo. I naime, radilo se o jednom nemilom događaju, bio je to pomor pčela. Onda sam mu rekla: a joj, pa gdje ćeš mene među pčele, kako ću ja, što ako me izbodu? On je rekao: ništa, samo ti idi, znači ćeš se na terenu. Tako je zapravo i bilo. Evo, to je bila mala anegdota kada sam došla tamo među pčelare, među pčele, košnice. Zapravo nestane tu strah kada počnete razgovarati s ljudima i fokusirate se zapravo na ono zbog čega ste došli. Dakle, napraviti priču i vidjeti u čemu je problem, onda zaboravite na okružje koje je oko vas. Evo, televizijski početci su bili, bez obzira na prethodno radijsko iskustvo, televizijski početci su bili kao i svaki početci. To je nova dimenzija, druga dimenzija, dakle trebate se naviknuti kako se ponašati pred kamerama, i to je zapravo jedan proces koji traje i dan danas. I sve dok budem na televiziji, vjerojatno će do tada i trajati. Kada radite ovaj posao, onda se uvijek nešto pitate. Pitate druge, ali pitate i sebe. Tako vrlo često, evo, na kraju dana analizirate ono što ste danas radili. Uvijek se pitate: jesam li danas mogao bolje i na koji način sam danas doprinio da situacija bude bolja, da se situacija u nekim stvarima poboljša, i jesam li mogao dati više sebe. Dobra strana ovoga posla je ta zapravo što možete utjecati na određene stvari, i to u pozitivnom smislu. Dakle, možete pomoći nekome, možete zapravo doprinijeti razvoju. Evo, uvijek volim i rado se prisjetim situacija kako je od 2004. godine stasala naša televizija. Tako smo od prvoga dana počeli pratiti i određene udruge, određene skupine. Dakle, sjetim se uvijek udruge žena operiranih od raka dojke Nada ili kluba liječenih alkoholičara Novi put, koji su osnovani negdje oko 2004. kada i mi. Dakle, od prvog dana smo zajedno, i onda kroz ovih 10 godina imate, kako ih pratite, priliku vidjeti kako ste vi, odnosno kako je ova televizija i vi osobno vlastitim angažmanom i srcem koji ste unijeli u sve te priče utjecali u pozitivnom smislu na razvoj i na poticajno okruženje svih tih ljudi, na koliko lijepih stvari ste ih potaknuli i koliko su oni, evo, radosni i sretni što se njihov rad može vidjeti. Dakle, bez sumnje najbolja strana ovoga posla je taj izravan pozitivan utjecaj i nadahnuće i na nekakav način poticaj koji možete dati drugima da rade više, bolje, da se više trude, a i oni sami doprinose boljitku ove zajednice. Ne volim baš previše razmišljati o ružnim i lošim stvarima, ali evo, ako bi trebalo izdvojiti lošu stranu ovoga posla, uvijek je naravno jednostavnije kada razmišljate o boljim stvarima, kada bih trebalo izdvojiti lošiju stranu ovoga posla, s razlogom su mi ruke na leđima, to je ovo, evo, vrijeme, minute. Uvijek nam nedostaje vremena, minuta, sat nije točan, nema veze, stavit ćemo bateriju. Uvijek ste u nedostatku vremena, uvijek vam nedostaje minuta. Ponekad mi bude tako žao nakon terena što kamerman i ja ne možemo, recimo, s kolegama
otići na kavicu, na korzo, popričati malo, jer to je sastavni dio našega posla, komunikacija, razmjena informacija. Uvijek trčimo, uvijek žurimo, jer dnevno vam se zna dogoditi da imate i po nekoliko terena koje morate pripremiti u različitim formatima. Ako evo, vidite jednu vijest koja traje 3 minute u dnevniku, za nju je potrebno nekoliko sati pripreme, onda znate što znači imati nekoliko dnevnih terena, koliko je to sati pripreme. Dakle, taj nedostatak vremena, uvijek ste ograničeni s vremenom i kad dođete doma ne možete se baš pretjerano nešto opustiti, uvijek vam je telefon, tu uvijek vas netko zove, dakle radite 24 sata, tako da su trenuci opuštanja, kada odemo na godišnji odmor, prvo nam treba 10 dana da se znamo i umijemo opustiti. Govorim i u ime kolega jer i oni vjerojatno tako isto osjećaju, a tek kada vam prođe, dakle tih prvi 10 dana, prvi dan kada se opustite, onda se već evo, morate vratiti nazad na posao. Malo samo da mi se to vrijeme nekako uspori, da ne moramo stalno juriti i trčati, jer imam osjećaj da život onako prolazi pokraj mene, a malo se družimo, malo vremena za druženje. Evo, to mi je ovako jedina stvar zbog koje mi je jako žao. Ovo mi je jedno od dražih pitanja, smijeh. Ja se inače jako puno volim smijati i moram evo priznati, svi mi u redakciji dosta se često smijemo. Zapravo se smijemo najčešće kad nam je najteže, onda pokušavamo nekako raspoložiti jedni i druge i tu ima najviše anegdota i najviše smijeha, ali smiješna strana ovoga posla je ta... Evo, što se mene osobno tiče, ja se najbolje volim sama sebi nasmijati. Kada dođem ovako pred ogledalo ili pred kameru, negdje pogriješim i onda sama sebi kažem, joj Darija, mislim, kakav je to način, što je, nisi mogla malo bolje pripremiti ili kako je to bilo pitanje. Ili recimo, dogodi vam se u emisiji Uživo koju radite, da krenete s jednim pitanjem i onda u sekundi, ovako se to dogodi u sekundi, psiholozi bi to mogli analizirati, u sekundi vam se dogodi da zapravo zaboravite što ste pitali čovjeka i onda krenete sa dugoročnom, odnosno dugotrajnom elaboracijom i za par sekundi dođete do onoga što ste htjeli pitati. Tako da, evo, najslađe se sebi uvijek nasmijem. Nasmijem se iza kamera najčešće, a skupa sa mnom i dečki koji se smiju meni. Pa eto, ne volim se baš drugima smijati, nije to lijepo, jer svi ljudi različito se ponašaju pred kamerama. Neki se bolje snalaze, neki lošije. Trema je u pitanju, veliki pritisak. Tako da to baš i nije prostor za smijeh, ali zato se vrlo rado sebi najčešće nasmijem. Opustiti se nakon napornog radnog vremena ponekad je zahtjevnija misija nego upravo taj radni dan koji ste proveli. Obično je to ovako ugodnoj i udobnoj fotelji doma kada dođem ili pak u horizontalnom položaju. 15 minuta mi je dovoljno spustiti kapke i vrijeme koje je dovoljno za revitalizaciju. Najbolji način opuštanja u mom slučaju je knjiga. Naime, veliki sam ljubitelj knjige, gutam knjige doslovno, vrlo često sam u gradskoj knjižnici i skačem iz žanra u žanr, dakle jako volim čitati, to me izuzetno opušta, to mi daje snagu, svaka pročitana rečenica na mene osobno, ako je knjiga dakako dobro i zadovoljava moje afinitete u tom trenutku, svaka rečenica mi daje nekakvu dodatnu energiju i knjigama doista pronalazim najčešće pravoga prijatelja. Možda bi evo ponekad voljela da sam malo više druželjubivija i malo sam više vani na kavama, družim se s ljudima, ali jednostavno imam svoj svijet, volim mir i tišinu. Izuzetno cijenim i tu crpim zapravo onu nužnu energiju koja mi je potrebna za radni dan koji dolazi. Evo. Omiljene stvari, što bi to sad podrazumijevalo? Ja ću u tu kategoriju ubrojati zapravo skupine i sve ono što me opušta i gdje se osjećam ugodno. To bi prvo evo izdvojila svoju obitelj, tu bi izdvojila dakako ljude s kojima radim, našu redakciju gdje se izuzetno ugodno osjećam, tu bi izdvojila knjigu kao jednog od najboljih prijatelja i tu bih izdvojila sve drage kućne ljubimce, moje 4 prekrasne mace i jednog psa.
I evo, to su stvari koje me doista opuštaju i koje me čine sretnijom kada dođem doma, evo posebno moje mace koje mi se raduju, koje me bude ako ja slučajno zaspem u 6:15 ujutro, u 6:30 već je grebanje na vratima jer se nisam ustala na vrijeme, dala im hranu, a to je zapravo izvrsna evo budilica. To su neke stvari koje čovjeka doista opuštaju, njima doista uživam i trudim se provesti što više vremena uz te stvari, odnosno uz ljude koji na mene utječu izuzetno pozitivno, ili pak životinje, i jedno i drugo. U televizijskom poslu komunicirate s jako puno ljudi, jako puno ih upoznate, što znači da se morate na nekakav način prilagođavati u određenoj mjeri u onom komunikacijskom smislu na razne karaktere i pronaći nekakvu zlatnu sredinu kako biste pronašli jezik, zajednički jezik sa svima. Ne volim. Što ne volim? Pa nije to baš nekako mi ugodna riječ. Trudim se ne razmišljati previše, već sam rekla, o stvarima koje ne volim i koje me čine nesretnom. Ali evo, ne volim ljude koji lažu. Ne volim licemjerne ljude. Ne volim ljude koji u određenom trenutku s tobom komuniciraju na jednoj fantastičnoj razini. Osjetite nekakvu pozitivnu komunikaciju i onda za nekoliko dana čujete neke ružne stvari ili nekakav krivi prijenos informacija. Nažalost, tome smo svi mi izloženi, ali način na koji ćete reagirati zapravo puno otkriva o vama i puno daje do znanja o tome kakva ste osoba. Takve stvari se obično ne obazirem, jer takve stvari puno otkrivaju i o njima. Mislim da bi svijet bio puno ljepši kada bismo ga gledali svjetlijim bojama. Ovo je sad pomalo filozofsko pitanje, pa zahtjeva onako nekakav možda i filozofski pristup. Mislim da bi svi mi bili puno sretniji, zadovoljniji, radosniji i mirniji kada bismo se potrudili upoznati sebe, ne druge. Ne druge, nego prvo sebe. Jer kada čovjek upozna sebe, onda zna tko je, što je, gdje je i onda ne reagira obično ružno na nekakve negativne situacije koje ga okružuju ili s kojima se suočava, a tada bi svi mi zapravo kao zajednica u globalnom smislu bili stabilniji, bili bismo mirniji i imali puno više i pozitivnije životne energije koju bismo opet usmjerili na nekakve pozitivne stvari, stvaranje novih lijepih stvari i uživali u životu koji nas okružuje. Ja se nekako trudim svako jutro kada se ustanem pogledati kroz prozor i reći wow, što me danas očekuje. Svaki dan je novi izazov i uvijek se nekako trudim tako radovati tim novim izazovima i trudim se nekako na sve gledati pozitivno, pa čak i na one ružne stvari koje mi se dogode, jer sve one nose nekakvu poruku. Dakle, iz svega nešto naučite, a ako život i sve situacije gledate kao izazov, onda vam je to doista evo prilika da iz dana u dan rastete i iz dana u dan budete bolji čovjek.